Večeras u Dnevniku pogledajte. Zagrebački nadbiskup predvodio misu u nacionalnom svetištu. Sajam udruga okupio mnoštvo građana na šetalištu doktora Franje Tuđmana. Na izložbi pasa Caci predstavljeni tornjaci. Poštovani gledatelji, dobar vam večer. Nadbiskup Dražen Kutleša predvodio je misno slavlje u nacionalnom svetištu Svetoga Josipa povodom 4 velike obljetnice. Mnoštvo hodočasnika se okupilo u Josipovu domu. Naša ekipa donosi priču iz svetišta. Oko 2000 hodočasnika danas je pristiglo u nacionalno svetište Svetoga Josipa. Slave se 4 važne obljetnice koje u svom fokusu imaju Svetoga Josipa i pokojnog monsinjora Marijana Radanovića. Obilježava se 10. obljetnica smrti Marijana Radanovića, 40 godina od obnavljanja glasnika Svetoga Josipa, 50 godina od posvete svetišta, 60. obljetnica objavljivanja župnog lista i 6. nacionalni susret molitvenih vjenčića prečistog srca Josipova. Josip, zaštitnik Hrvatske, zaštitnik grada Karlovca, zaštitnik Karlovačke županije i Marijan, jedan skroman svećenik koji je prije 70 godina došao u ovaj grad Karlovac. Tu gdje sam ja stajao, nije mogao stajati jer je to bila močvara. Svojim skromnim svećeničkim služenjem on je učinio da evo ovdje bude 19 godina nakon njegovog dolaska izgrađena crkva koju je posvetio tadašnji pročelnik kongregacije za nauk vjere, kardinal Franjo Šeper. 10 godina prije toga počeo je pripremati ljude kroz župni list koji dan danas, Bogu hvala, izlazi i jedan je nezaobilazni čimbenik ili bilježnik događanja u gradu Karlovcu i okolici. Onda kada je crkva izgrađena i posvećena, počeo je raditi na puno većoj promociji štovanja Svetog Josipa obnavljanjem glasnika Svetog Josipa prije točno 40 godina. Htjeli smo da to slavlje uistinu bude u okviru mnoštva ljudi, pa smo pozvali Josipove štovatelje, okupljeni u molitvenim vjenčićima prečistog srca Josipova. Svetu misu u 11 sati predvodio je zagrebački nadbiskup Dražen Kutleša, koji se u svojoj propovjedi osvrnuo na značaj monsinjora Radanovića u materijalnoj i duhovnoj gradnji svetišta. Formula koju nam je monsinjor Radanović nudi za sreću je život u duhu vjere, poniznosti i slobode. Za njega je sretan čovjek onaj koji ima mirnu dušu, koji ima savjest čistu i koji tako živi u svom životu da mu je duša uvijek čista, bezazlena i tako prolazi zemljom čineći dobro. Molitveni vjenčići prečistog srca Josipova dolaze iz Hrvatske, Austrije, Njemačke, Švicarske i Bosne i Hercegovine. Registrirano je ukupno 7000 štovatelja, odnosno članova molitvenih vjenčića. Danas u svetištu okupilo ih se 2000 na nacionalnom susretu. Tu su veliki štovatelji Svetoga Josipa i osjeti se to jedna duhovna snaga, jedno jedinstvo. Evo, ovi svi silni ljudi to dovoljno pokazuju. Hodočasnici su stigli sa svih strana Hrvatske. Tako je štovateljica Svetoga Josipa Antonija Dražević stigla iz Zadra. Pa ovaj dan je važan, pogotovo za susret molitvenih vjenčića, jer se molitveni vjenčići skupljaju u znak za zahvalu Svetoga Josipa i zahvaljuju se na njegovoj providnosti. A mi svaku sridu požrtvovano i s ljubavlju molimo njegovu krunicu. I u našoj župi vide se veliki plodovi i radi toga smo jako sretni, jer nas je Sveti Josip zaista povezao u zajedništvu i ljubavi. Jer to je jedan tihi i dragi svetac koji je zaista se usjeće u živote ljudi. Štovatelji Svetoga Josipa obvezali su se da će jedanput mjesečno sudjelovati na misnom slavlju, ispovjedati se i pričestiti, te aktivno sudjelovati u pobožnosti Svetom Josipu. Kod nas u župi se svake srijede skupljamo prije svete mise, molimo krunicu sa nakanama,
kako određenim, tako i vjenčića. Nakon svete mise se zahvaljujemo svetom Josipu, jer kroz ove protekle godine koje su bile tumorne i sve, on nam je bio smjerokaz koji nas je vodio, hrabrio i sve, jer to je svetac koji je imao najteži zadatak u svijetu i da dočeka gospodina, tako da evo, u svakom slučaju lijepo je se okupiti na ovakvom mjestu. Iz naše župe je došao evo, jedan i autobus koji je pun bio, hvala Bogu. U svakom slučaju, štovanje svetog Josipa je ne samo kod nas u župi, svud okolo je zaista, ajmo reći, sve više raste i jako je lijepo vidjeti kako se ti vjenčići povećavaju. Monsignoru Senteu sa hodočasnicima uz starije župljane i obiteljsku zajednicu pomažu i mladi iz svetišta. Mi smo zapravo ovdje mladi se raspredili na različite ovdje zadatke da zapravo dočekamo hodočasnike. Neki su evo kuhaju kave, neki dočekaju autobuse, dočekaju ljude da uđu na vrata, neki ovako kao lete za sve zadatke koje mogu na suvenirnicu i tako. Pa eto, mislim, mi smo tu došli župniku pomoći jer ovdje evo kod Svetog Josipa dolaze puno hodočasnika i stvarno treba pomoći mladih da ljudi vide da ima ovdje i mladih. Pri kraju misnoga slavlja Monsignor Sente uručio je nadbiskupu knjižicu u kojoj stoji zamolba da se svetište proglasi bazilikom. Prošloga tjedna Karlovačku županiju na određenim mjestima zahvatile su poplave koje su i bile glavna tema na sjednici Županijske skupštine Karlovačke županije. Vijećnik Dubravko Golubić tvrdi da se politika obrane od poplave na području grada Karlovca vodi strateški na krivi način i to na nekoliko područja, pri čemu je istaknuo kanal Kupa-Kupa sa retencijom Kupčina i prokop Korana Kupa. Također istaknuo je negativnu ulogu hidroelektrane Lešće. Odgovor mu je dala županica Martina Furdeg-Hajdin. Dakle, ni u jednom trenutku Hrvatske vode nisu zastale i pokušale staviti u drugi plan i mjeru 8, i mjeru 6, i mjeru 3. Radi se o kanalu Korana Kupa, radi se o zaštiti naselja Brodarci i radi se o onome što je najvažnije za obranu od poplava grada Karlovca, to je retencija Kupčina. Ono što je važno za reći, a sada se konačno i u javnosti ljudi osvješćuju, da je jedan dio projekta zastao upravo korištenjem pravnih lijekova pojedinaca, uvlačenjem političkih stranaka i politikanstva u određene teme, preispitivanje kvalitete stručnih rješenja koje su konkretno u naselju Brodarci sam projekt zaustavile na 2 godine. Poplava koja je pogodila Karlovačko područje početkom listopada ponovno je uzrokovala milijunsku štetu. Fokus obrane bila su naselja koja redovito plave za vrijeme svakoga višeg vodostaja rijeka, odnosno naselja Brodarci, Jelsa i Borlin. Boks barijere u Brodarcima nisu se pokazale uspješnima, pa se ondje branilo od kuće do kuće. Djelomično izgrađen nasip na lijevoj obali Kupe pokazao se uspješnim i to je područje bolje obranjeno. Jasno je i na ovoj poplavi, bilo je jasno vidljivo i na ovoj poplavi da nasipi, odnosno sustav obrane od poplava koji uključuje nasipe i ispumpavanje zaobalnih voda na Korani i Mrežnici se već sad isplatio. Nakon 2 poplave, govorimo o 23. i 24. svaki euro koji je tamo uložen se već isplatio. Udruga Milosrđe Centar za beskućnike do kraja tjedna provodi dane otvorenih vrata. Tom prigodom su danas organizirali natjecanje u pripremi gulaša i graha u kotićima, na kojem su uz korisnike centra sudjelovali članovi županijskih braniteljskih udruga. Mali žiri ocjenjivaju kotliće, a pripremljene su i simbolične nagrade. Druženje i zabava, a tek onda rezultat, glavni su moto članova braniteljskih udruga i sudionika natjecanja pripreme gulaša i graha u kotlićima. Svake godine ih se sve više okuplja kako bi kuhanjem počastili svakoga tko im se pridruži. Ovo je sada 3. puta da učestvujemo, s tim da prošle godine nismo zbog koje kakvih problema obiteljski. Lijepo nam je ovdje, družimo se, čast nam je što nas zovu da možemo i mi sudjelovati u što većem broju. Nadamo se da ćemo svake godine dolaziti. Mnogi sudionici već imaju višegodišnje iskustvo s pripremanjem kotlića, gulaša i graha, a pritom vole međusobno razmijeniti koju riječ ili se upoznavati ako se još nisu susreli. U ime tenkista i medicinskog osoblja
zajedno kuhamo danas. Više van konkurencije nego u konkurenciji, jer smo do sad 2 godine za redom osvajali prvo mjesto, pa nema smisla više. Neka to neko drugi osjeti malo slast pobjede. Konkurencija je bila možda čak i malo jača nego danas. Danas su vjerojatno zbog kiše su se ljudi možda malo je prepali pa nisu došli neki i tako. Ali u principu kuha se i zadovoljstva. Na malom kuharskom natjecanju žiri ocjenjuje pripremljena jela, a pripremljene su i simbolične nagrade. Naglasak je na međusobnom druženju članova udruga, građana i korisnika centra. Pa evo, ovdje se sabralo 15, znači došlo 15 udruga braniteljskih i mi ćemo ovdje pripremati grah za sve, ali 15 takmičara će biti udruga koji će se takmičiti u kuhanju gulaša. Najbolje ćemo proglasiti u 11 sati gdje ćemo onda svi građani koji dođu ovdje probati, kroz otvorene vrata da dođu ovdje. I to je jedna naša tradicija koja je sad 7. godina koju ovako od 15 do nekih 20 udruga svake godine dođu, druže se, to je najvažnije ovdje se druže, a i vole kad netko pobjedi kad je najbolje. Banić je dodatno objasnio kako provode kulinarsko natjecanje i koliko hrane pritom pripreme. Imamo žiri koji ocjenjuje sve i 2 kuharska odjela su ove nagrada i pregače. To je simbolično, ali opet je lijepo za vidjeti. Pa nikada nije ispod 200-300 osoba svake godine, tako i ove godine očekujemo oko 300 ljudi da kroz dan dođu, jer mi kuhamo 80 litara graha za sve koji dođu, a i ovdje će biti preko 200 litara, znači sve kad se zbroji gulaša. Tako da svi građani koji dođu, koji smo pozvali, dobro došli i evo, zajedno ćemo uživati guštati dobrim jelima. Svi koji su danas došli na gazu mogli su se počastiti toplim obrokom, a ovo je ujedno bila prilika građanima koji se još nisu susreli s centrom da ga pogledaju i upoznaju tamošnje ljude. Udruga Milosrđe također je na sajmu udruga predstavila svoje proizvode i aktivnosti. Sve karlovačke udruge okupile su se na šetalištu doktora Franje Tuđmana kako bi sugrađanima predstavile svoj rad, a potencijalno i dobile nove članove. Ovogodišnji sajam udruga ponovno je bio pun događaja, kao i štandova na kojima su predstavnici udruga građanima predstavili svoje aktivnosti. Tako je na glazbenom paviljonu organiziran glazbeno-plesni program s nastupima karlovačkih mažoretkinja, glazbene škole, plesnog kluba Street Art, kao i glazbeni nastupi vrtičkih grupa Notice 1 i Notice 2, Klape Karolo, Puhačkog orkestra grada Karlovca te Dječjeg zbora Zorice. I mislim da tek kad ovakav ljudi dođu na ovakav sajam mogu doživjeti koliko te udruge doprinose našem društvu, što sve one rade i odnosno što svatko od nas kroz djelovanje kroz te udruge može napraviti za ovaj grad. Evo, ja se danas ovdje osjećam jako lijepo, jako ponosno, jako sretno i ovim putem prije svega želim zahvaliti svima njima na vrijednom radu i doprinosu našem gradu i našim građanima. Fočić je dodala kako je grad za rad udruga osigurao iz proračuna 190.000 eura. Sredstva se dodjeljuju udrugama koje djeluju na različitim područjima putem natječaja i programa grada Karlovca. Kao institucionalna podrška također izdvaja 100.000 eura udrugama koje se bave osobama s poteškoćama i s invaliditetom, jer njima je potrebna svakako pomoć grada, odnosno institucija. U sajam u glazbenom paviljonu je održan izbor za najmješanca, kojeg organizira udruga Turbina promjena. Prvo mjesto osvojio je mješanac Tofu, a vlasnik mu je Karlo Matan. Drugo je pripalo Larsu i vlasnici Jelici Kilibrada, a treće mjesto je zauzela Boni i njena vlasnica Sanja Zetović-Dujmović. Čestitam svim pobjednicima na današnjem izboru za najmješanca, za mistera i mis. I bila je super teška i super laka kategorija. Evo, i u tom dijelu su mogli uživati. I evo, nadam se da ćemo sve češće vidjeti ovako puno osmijeha i zadovoljstva i sreće na isto mjesto. Gradonačelnica je pozvala građane da svojim budućim dolascima na sajam doprinesu njegovoj uspješnosti i da se uključe u volontiranje i rad udruga. Na taj način zainteresirani mogu kvalitetno ispuniti vrijeme i steći nova poznanstva i vještine, a udruge će dobiti nove članove. Ljubitelji pasa uživaju u međunarodnoj i nacionalnoj izložbi pasa Cacip Karlovac
Four Rivers Winner 2024. koja traje do kraja tjedna. Danas je predstavljena pasmina tornjaci, odnosno planinski pastirski psi, čije ime dolazi od riječi tor, koja znači ograđen prostor za ovce. Više pogledajte u prilogu. Još od 2012. godine organiziraju se nacionalne izložbe pasa u Karlovcu, a kasnije su krenule i međunarodne. Ove godine po prvi se put održavaju dvije nacionalne i dvije međunarodne izložbe, a među predstavljenim pasminama našli su se i veliki tornjaci. Danas je CACIB izložba, to je međunarodna izložba pasa koja se održava u Karlovcu već, mislim da je ovo već jedno osma ili deveta godina za redom. Veliki je broj pasa, preko 600 pasa je tu. Osim današnje izložbe imamo i specijalnu izložbu tornjaka gdje svi psi koji imaju rodovnicu, koji su priznata rodovnica, mora biti i oni se danas izlažu i natječu se za najljepšeg psa specijalne izložbe pasa. Dlaka tornjaka je duga i raznobojna, ali uvijek na bijeloj podlozi. Štenci vrlo brzo rastu i postaju odrasli psi težine od 40 do 60 kg. Iznimno je žilav, izdržljiv i skroman pas. Na izgled bez imalo agresije vrlo odlučno i požrtvovno brani obitelj ili stado i odbija nepoznate. Funkcija mu je od 11. stoljeća bila zaštita stada od pljačkaša i krupnih predatora kao što su vuk i medvjed. Sami tornjak, vjerojatno već svi znate, to je hrvatsko-bosansko-hercegovački pastirski pas tornjak, priznat je 2017. godine gdje je u principu punopravni član cijele pseće ekipe koja, zbog, s obzirom da je to naša jako mlada pasmina, ali zaista zdrava, tornjak kao tornjak, vrlo stabilan karakter, vrlo zdrava pasmina, međutim, malo je cijenimo, morali bi je puno više cijeniti i davati joj do važnosti jer je to ipak hrvatska autohtona pasmina. Od podneva je krenula specijalna izložba tornjaka na kojoj je sudio sudac specijalist Igor Mioć iz Splita. Svaki pas je ocjenjivan sukladno propisanom standardu. Nadamo se da ćemo nešto osvojiti. Vjerujem da će biti jako strogo, ali dapače tako i treba biti. I zaista ono što je u standardu, tako treba i pas se ocijeniti. On će izabrati najljepše štene, najljepšeg najmlađeg psa, najljepšeg mladog psa, najljepšeg zrelog ženku i mužijaka i najljepšeg veterana. I na kraju će izabrati najljepšeg psa specijalne izložbe pasa i najljepšu ženku specijalne izložbe pasa. To je jedna klubska titula koja puno znači kad se nalazi na jednom mjestu preko 30 pasa tornjaka. To zaista jako puno znači kad se dobije ta titula. Radi samoga psa, što znači ako je pas koji je dobio BOB, on je zaista u standardu koji je i propisan. Ljubitelji specifičnih vrsta poput tornjaka uživali su u predstavljanju svakog pojedinog psa, a još će sutra imati priliku vidjeti najljepše primjerke. Nakon suđenja o najljepšem psu svake pasmine, Beba, junior i veteran odlaze u Best in Show od 14 sati. Za učenike sa područja Zagrebačke županije i njihove mentore koji su u protekloj školskoj godini osvojili jedno od prva tri mjesta na državnim i međunarodnim natjecanjima, županija je osigurala poklon bonove u vrijednosti od 70 do 200 eura. Tim povodom četvero učenika i jedan mentor bili su na prigodnom prijemu kod župana Stjepana Kožića. Rezultati koje ste postigli posebno prošloj školskoj godini, da je od 164 učenika osnovnih i srednjih škola postiglo na državnim ili međunarodnim natjecanjima jednu od prve tri nagrade, što na sve to možemo biti izuzetno ponosni. Zagrebački sigurnosni forum, i to deveti po redu, ove je godine okupio oko 200 stručnjaka iz područja sigurnosti, i to iz 30 zemalja. Razmjenom znanja i iskustava stručnjaci se fokusiraju na hibridne prijetnje koje su realnost današnjega društva. Hibridnost suvremenih i budućih sigurnosnih izazova, rizika i prijetnji naša je stvarnost. Operacije utjecaja utječu na procese donošenja odluka i sadržaj tih odluka i trenutak njihova donošenja, a one jesu i bit će primarni vektor napadačkog djelovanja agresora. Ponosni smo što danas imamo, vidite i sami, više od 200 ljudi iz 30 država, od Sjedinjenih Američkih Država do Katara. I ovo je praktički jedan od rijetkih skupova gdje stručnjaci se komuniciraju sa stručnjacima. Teme koje ćemo obrađivati nisu samo aktualne što se tiče ruske agresije na Ukrajinu, oko ozbiljne situacije i kriza na Bliskom istoku i prijetnje eskalacije ratom, dodatnim ratom i proširenjem na Iran,
nego i ono što je praktički jedna od najvećih prijetnji modernog društva, a to je ono gdje mediji imaju izuzetno bitnu ulogu, a to je borba protiv negativnog utjecaja poluinformacija kojima se praktički opterećuje informacijski prostor. Ovdje ćemo danas moći čuti primjere iz 15 različitih država kako se u njihovom informacijskom prostoru oblikuju različite neistinite informacije, kako se plasiraju, s kojim ciljem, kojim načinom, kojim ljudima i kojim djelovanjima, kako bi se na zajedničkoj razini, jer nitko se ne može sam suprotstaviti tim modernim informacijskim prijetnjama, na zajedničkoj razini njima suprotstavili prevencijom i odvraćanjem. Na tematiku skupa osvrnuo se i ministar vanjskih i europskih poslova Goran Grlić Radman. Grlić Radman prokomentirao je stav i poglede Republike Hrvatske na aktualne ratove i krize. A evo, hrvatska vlada je upravo pokazala neki dan održavanjem ovog izuzetno važnog samita, znači sastanka na vrhu u Dubrovniku, s liderima jugoistočne Europe, ali i liderima onih zemalja članica Europske unije u okruženju, koji su po treći puta ovdje snažno izrazili, dali podršku Ukrajini, iskazali želju za pomoći, podržali njezin teritorijalni integritet, suverenost i pravo na samoobranu. Veliki uspjeh hrvatske vlade, koja je bila domaćin po trećeg puta ovoga susreta na vrhu, što je okupio sve lidere jugoistočne Europe, predsjednika država, premijere, gdje smo ujedinili zapravo snagu, objedinili snagu kada je u pitanju podrška Ukrajine. To je naš veliki uspjeh, gdje je Hrvatska, koja se snažno pozicionirala u središte međunarodnih napora, kako bi evo i pridonijela toj snažnoj podršci. Od prvog foruma svi su upozoreni na kibernetičke prijetnje i rizike, posebice u informacijskoj domeni. Suočavanje, planiranje i provođenje preventivnih aktivnosti usmjerenih na suzbijanje dezinformacijskih aktivnosti i politike zahtjeva cjeloviti društveni pristup. Hrvatska je napravila važan korak na tom prvenstvu, a tome dokaz je upravo ovaj forum, na kojem su izmijenjene informacije o već postojećim mjerama kojima se sprječavaju dezinformacije u informacijskom prostoru. Veleučilište u Karlovcu obilježilo je dane otvorenih vrata EU projekata. Kroz zanimljive prezentacije koje su predstavile njihove najveće znanstveno-istraživačke projekte te Erasmus Plus projekte. Danas smo na Veleučilištu u Karlovcu zapravo obilježili dane otvorenih vrata europskih projekata i mi smo danas zapravo podsjetili na naše najveće znanstveno-istraživačke projekte koje smo provodili. Naš još uvijek najveći projekt bio je A3 znanja, zatim modifikacija procesa zrenja sira i razvoj proizvoda na bazi sirutke, a također smo predstavili i Erasmus projekte koje trenutno provodimo, to su AgriNext i Smarter, i također smo predstavili jedan projekt koji još nije u provedbi, ali smo dobili obavijest da je prihvaćen, čeka se potpisivanje ugovora, tako da smo evo naše djelatnike i studente i o tom projektu obavijestili. Nova ženska etno supergrupa Dunije predstavila se singlom Čula jesam. Kod stvaranja prvog albuma pod nazivom Bilo je sada nisu planirale niti unaprijed razmišljale o zvuku, kao ni o konačnom rezultatu, nego su u interpretaciju svake pojedine pjesme dodale dio sebe kako bi ženske priče iz prošlosti zvučale i dalje aktualnima. U kreiranju zvuka pridružio im se glazbenik i producent Silvio Bočić, koji dolazi iz mjesta Vodostaj. Ženska grupa Dunije, koju čine Dunja Knebel, Nina Romić i Jelena Galić, objavila je novi video spot za pjesmu Čula jesam. Snimanje u Karlovcu, točnije na Vodostaju, a aranžman, produkciju i snimanje zvuka potpisuje Karlovčanin Silvio Bočić, osvajač čak 4 Porina te bubnjar u bendu Darka Rundeka i u grupi Mengru. Kadrovi su snimljeni ispred kuće mojih roditelja,
nešto u vrtu, nešto na nasipu sad novo izgrađenom, nešto dolje pod obalom, u čamcu i tamo po putu, sve u krugu od 50 metara, 100. Cure su došle na tu ideju, došao je Dinko Doringo iz Zagreba, on radi spotove, radio je za mnogo, između ostalih za Parni Valjak je radio spotove i tim se bavi. I on je vidio šta mu odgovara, cure su donijele garderobu i meni je bilo drago da ja ne moram previše sudjelovati u tome, da sam samo pomoćnik, oni su se sve super izorganizirali i to je u jednom popodnevu zapravo sve snimljeno. Dunja, Nina i Jelena udružile su se kako bi svojim glasovima udahnula emociju i novu energiju u interpretiranju slabo poznatih i zaboravljenih tradicionalnih pjesama iz bogate hrvatske baštine. A tu im uvelike pomaže Silvio koji nam je otkrio kako je uopće došlo do suradnje. Pa ja sam počeo surađivati s Ninom na njezinom zadnjem albumu a ona se zna sa Dunjom, jako su si dobre, i sa Jelenom sam naravno surađivao na Nininom albumu i onda su one došle na ideju da bi snimile jedan taj album, etno album, u kojem je riječ zapravo o ženskim protestnim pjesmama, aktivističkim, u kojima se većinom radio, ajmo reći, tematika je žene koje su povrijeđene, ostavljene, ali su ujedno i ostale snažne u svemu tome. Silvio navodi kako je zanimljivo što je od ukupno 14 pjesama na njihovom prvom albumu bilo je sada čak 12 pjesama koje nikad nisu snimljene do sad. Pa osjećaj je super, ono, veliko je zadovoljstvo. Najveće je zadovoljstvo u procesu dok stvaraš to, pa preslušavaš, pa ti dolaze nove ideje. Kak je to na vodoste u kući mojeg roditelja, pa onda i oni nešto sugeriraju i tak, pa ja prihvatim ili ne prihvatim. Jako je to sve korisno. Pa doma puštam, djeca moja slušaju i žena, pa oni nešto. Ako djeca pjevaju, znam da je dobro. Znači, ono, zapamtili su tekstove i to mi je neki pokazatelj. Ovaj mladi glazbenik i vlasnik studija odnedavno je počeo raditi kao nastavnik gitare u glazbenoj školi Karlovac, točnije u područnom odjelu u Slunju, a bit će i voditelj male glazbene škole za preškolarce i školarce do 4. razreda osnovne škole u Karlovcu, Lasinji i Ozlju. Prije svega, Silvio je ponosni otac dvoje djece i suprug, a onda glazbenik koji se ima čime pohvaliti. Malenoga sina, pozdravi mi Koprivnici dragoga. U jednoj ruki kitu ružmarina, u drugoj ruki malenoga sina, pozdravi mi Koprivnici dragoga. Djelomice sunčano, ali ne i posve stabilno. Uz povremeno više oblaka, malo kiše može pasti uglavnom na širem riječkom području. Najviša dnevna temperatura između 18 i 23 stupnja. U Gorskoj Hrvatskoj te na širem riječkom području prolazno će biti povećane na oblake i mjestimice uz malo kiše. Pojačan promet očekujemo na gradskim cestama i obilaznicama, a vožnja u koloni u zastoje moguća je na dionicama cesta gdje su u tijeku radovi. Na zagrebačkoj obilaznici traju radovi na više lokacija, kod odmorišta Zagreb između čvorova Lučko i Buzin, te kod čvora Kosnica u smjeru Bregane. U vrijeme pojačanog prometa kolone su i povremeni zastoji. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.